Prepune klubske prostorije dokaz su kako je Drilićarski klub Orsan ima veliki broj članova, ali prijatelja koji su nesebično svojim donacijama pomogli klubu u njegovom djelovanju, pogotovo u 2019. godini. Unatrag 15. godina u klubu su počeli planirati izgradnju hangara, a napokon je otvoren prije nekoliko mjeseci. Da bi djeci omogućili što bolje uvijete rada i da bi s tim hangarom privukli što više djece. Konačno evo, uspjeli smo i evo, zahvaljujući e, našoj porozvanosti, pre tri godine smo to počeli bez para. Pa snalazili smo se, ali evo, u Skoče je grad Dubrovnik, ovom prilikom im hvala i oni su pomogli da taj hangar završimo. Pa evo, ovo ljeto, konci ljeta smo predali djeci na upotrebu i mislim da sa ovim hangarom i onim što smo i napravili jedan trim kabinet, da siguran da imaju među najboljim uvjetima u Hrvatskoj za odgoj i obrazovanje mladih jedričara. Predsjedniku, ali svim članovima kluba 2019. će ostati u dubokom sjećanju ne samo po izgradnji hangara, već i nastupu na svjetskom prvenstvu koji se ove godine održao u Šibeniku. Pa da, to je svakako jedan događaj koji će ostati u pamćenju svih nas koji jedinim, koji se bavimo jedinom. Sudjelovati na jednom svjetskom prvenstvu, to je zaista, ja bih rekao, želja svih ljudi koji se bave športom. Evo, mi smo imali tu priliku i sreću da se održavali u Šibeniku, eto, u mom gradu gdje sam rođen gdje sam i počeo karijeru, tamo sam i završio. Svakako da je to, kad vi sudjelite na jednom takvoj manifestaciji gdje imate 115 brodova iz čitave Europe gdje ima 1200 jedrića. to predstavlja zaista jedan držav i mislim da će on ostati upisan u knjigama Orsana. Mikul Andra je još istaknuo izvrsnog Aleka Cvinara za kojeg se nada da će nastupiti na olimpijskim igrama 2024 a godinu će pamtiti po pobjedi krstaša Dubrovnika na Viškoj regati. Nadamo se da će iduća godina biti sigurna i što se tiče rezultata i što se tiče nekih novih ulaganja. A što se tiče jedrenja, mislim da evo, želim i sljedeću godinu Dubrovnik naš regatni krstaš postiže isto tako sjajne rezultate kao što je ovu godinu. Orsan će u idućoj godini biti domaćin kvalifikacijske regate za klasu Optimist, na kojoj će nastupiti svi najbolji iz Hrvatske gdje će se ujedno odlučiti tko će braniti boje na europskom i svjetskom prvenstvu. Ova godina će sigurno ostati u pamćenju svim članovima, a obzira na bolje i kvalitetnije uvjete, nema sumnje u još bolju budućnost ovoga kluba.